svima najsrdačnije dobro večer, lijep ugođaj, mnoštvo lijepih uspomena, mnoštvo lijepih trenutaka, bez obzira na različite situacije kroz koje je svatko od nas ponaosob, pa i kao cijela nacionalna zajednica kroz koje smo prošli. Evo, pred nama je danas knjiga autorice, kolumnistice Večernjega lista, dugogodišnje kolumnistice Večernjega lista, Dunje Ujević, ministar obrane, jedno sjećanje na Gojka Šuška. Izlazi u sklopu biblioteke Obzor zagrebačke nakladničke kuće Alfa, u ime koje vas ja i u ime njezina direktora gospodina Mire Petrica od srca pozdravljam. Ta biblioteka je inače začeta, čini mi se, 92. u promišljanju, da bi rezultirala knjigom gospodina Karla Gustava Štrema, Što sam htio reći Hrvatima, knjiga koja je odavna već rasprodana, i to su bile njegove prve kolumne u tadašnjem Večernjem listu, obično subotom objavljivane i tiskane u toj knjizi. Zatim slijedi jedno svjedočenje sarajevskog liječnika Dragana Pavlovića, koji opisuje, gotovo vodi dnevnik, svakodnevno piše dnevnik o sarajevskim zbivanjima, o Sarajevu pod srpskom opsadom i jedinom mogućnošću izlaza kroz onaj famozni tunel. Treća knjiga u toj biblioteci, koja nam daje nešto mirisa ugođaja toga vremena, je knjiga publicista, književnog kritičara, gospodina Zdravka Gavrana, Hrvatski izlazak. To je knjiga koja u sebi sabire njegova promišljanja, njegove tekstove u tijeku stvaranja Hrvatske države i njezinog osamostaljenja, pa na kraju krajeva, ako hoćete, i njezina unutrašnjeg uređenja i vanjskog pozicioniranja kao države koja bi trebala biti subjekt, međunarodni subjekt. I sada, napokon, dobismo knjigu, zahvaljujući očito velikoj ljubavi s jedne strane, poznanstvu s druge strane, međusobnog razumijevanja s treće strane, koji su očito vladali između pokojnog ministra obrane Gojka Šuška i Dunje Ujević. Jasno je da ta knjiga govori o uspomni. Jasno je da ona fragment cijeloga vremena, ali ona fragment koji upotpunjuje hrvatsku povijest u ovih 13 godina. Mi ne bismo smjeli dopustiti da drugi pišu povijest koju sami nisu prebivali ili su izvana ravnodušno promatrali što se 91., 92., 93. događalo i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Mi ne bismo smjeli dopustiti da ta sjećanja uminu, da pače, makar bila i fragmenta, ali neka i budući naraštaj uslovno čitati kao jednu od mogućih svjedočenja, kao jednu od realnih svjedočenja. Jasno je da ova knjiga ne može i neće reći sve o ministru, pokojnom ministru Gojku Šušku. Ona će reći to iz kuta, iz viđenja, čak bih rekao malo i literaliziranja, hoćete, jer biografija nije, uspomenu su to. I moram vam reći, čini mi se da dolazi u pravi čas. Dolazi u pravi čas zato jer stojimo pred dvama blagdanima svih svetih i duškoga dana. Pa ako smo u tom tjelu, nakon kojega ćemo slijediti vrlo grube i ružne igre u ovoj predizbornoj kampanji, ako smo dakle ipak ovu prezentaciju knjige organizirali prije ta dva velika dana, pokušajmo vidjeti što su to
Što je to naša zajednička obitelj živih i mrtvih koju tako intenzivno doživljavamo upravo na dušnji dan? Svi sveti su blagdan drugčije vrste. Blagdan onih koji već žive u slavi Gospodinovoj. Ali dušnji dan nas spaja s našim najbližima, najmilijima, pa i svim onim naraštajima koji su na bilo koji način omogućili život svakoga ovdje od nas nazočnih. Dakle, još jedan put, zahvaljujem se na ovakvom posjetu, zahvaljujem se svima vama koji ste došli, a ja ću sada predstaviti sudionike današnje prezentacije redom koji će oni nakon toga govoriti. Prvi će govoriti general Slobodan Praljak. Nakon njega don Željko Pustić. Posljednji od govornika bit će policist i novinar Milan Ivkošić. Dalje se svojim riječima ovu večer svima zahvalila i vjerojatno tu večer maestralno zaključila kao što je knjigu pokušala napisati naša autorica Dunja Ujević. U međuvremenu, prije svakoga nastupa, dramski umjetnik Zlatko Crnković čitat će odabrane dijelove iz Dunjine knjige Ministar obrane, sjećanje, jedno sjećanje na moju dušu. Hvala ljudi. Cijela situacija bila je nestvarna od samog početka. Helikopter je čekao u Divuljama. Pred njim je bio postrojen zrakoplovni vod za pojedinstvo Hrvatske ratne. Bojko Šušak, Zvonimir Červenko i Vladimir Šeks čekali su sa strane da Bonučar unesu nosila u helikopter. Promatrala sam mamu i točno vidjela što joj se u glavi mota. Sve uokolo to je zbrkano, ali je sasvim jasno uočila da ulazi u helikopter na kojem je grb predsjednika. U očima sam joj prepoznala nevjericu i veliku zabrinutost. Bilo je nepojmljivo da se to njoj događa, ali bilo bi jako ružno da se ona vozi u tom helikopteru, a da gospodin Tuđman to ne zna. Zato napomenut će mi
reći, reći mu što se dogodilo. Dunja, Šeks i ja sjeli smo na suprotni general Červenku i ministru Šušu. Između nas na nosilima ležala mama. Gledala je zbunjeno. Ona je naime obična splitska žena sa svojim malim, običnim splitskim životom. A ovi ljudi tu, oni su za nju likovi iz priče. Njih ne smiješ svesti, oni moraju ostati daleko na ekranu, jer inače nisu više to. A kamo li ovo? Čušak je točno shvatio što je se vrti po glavi, pa se nasmijao onako kako bi se odrastao čovjek nasmijao djetetu. Ali Šušak, rekao, ona je u pravu, ni meni ovdje nije mjesto. Ako tako gledaš, onda nikome ovdje. Jedino što neki ne mogu više tu učijem putovati. Uđeš, obaviš, ideš dalje. Gledaj na to tako. Spuštao je Šušak stvarno na zemlju. Šušak se opet sključa. Majko, pa niste mi ni rekli kako mi ime. Domina. Trudila se izgovoriti. Zatim je rekla da inače svi zovu Dinka. Ali da je ona zapravo Domina. Nikad nije nisam čula da se predstavlja krsnim imenom. Vjerojatno je mislila da se Šušku, koji je čovjek od vlasti, mora davati savršeno točni podaci. Buka u helikopteru ometala je razgovor. Dunja se ničega sjetila. Pogledala je na sat i izvadila, pa recimo, to tako, sendvič. Bilo je to nešto pregolemo. To je Šušku, koji je taj dan učao šalicu kave i peše cigareta, trebalo po njenoj prosudbi biti doručak i učati večera. Šušak je izgledao kao neko koga boli u hvače. Jedva je gutalo. Bolje reći, to je gutalo njega. Mama je napokon odlijepila pogled u Šeksa i usredotočila se na Šuška. Mimikom je govorio da bi on nju ponudio, ali da to što on jede nije za nju. Kimono je da zna to. Približavali smo se Zagrebu. Evo nas, majko, uspjeli smo. Eto, koliko sam mogao, učinio sam. Onda je opet promijenio ton, kao da govori malome djetetu. Nego, hoćete li se vi mene kad sjetite? Gledala ga je veoma ozbiljno. Činilo se da iz tolike koncentracije mora proizaći sudbinski odgovor. Kako ne, uvijek, kad vas budem vidjela na nekom važnom sastanku na televiziji, sjetit ću se toga sendviča. Onda mu je rukom dala znak da joj se približi. To što će mu ona sad reći, trebalo je biti u potpunom povjerenju. A kad ćemo više? To značilo, kad ćemo u knjigu? Strpite se još malo. Odmahnula je rukom. Ja se, sine, nema više vremena strpiti. Ma, još malo se može. Nije bila zadovoljna odgovorom. Čekaj, magare, dok trava naraste, rekla mi. Slušajte me. Vama je imendan na Svetoga doma, je li tako? Je. A to je, ja mislim, u 8. mjesecu. Na 5-8. Onda ćemo ovako, vi slušajte doktore, ozdravite, pa ćemo u 8. mi postaviti imendan. A je to sigurno? Sigurno. Učinio mi se da je se pogled odjednom razmislio. Da pače, da je luciran. Za razliku od mene koja nisam shvaćala ništa, ona je shvatila sve. Stigli smo. Mama se htjela pozdraviti sa Šeksom, ali on je bio izašao. Vani su čekala ambulantna kola. Hvala, ministre, rekla sam. Kivnuo je. Zatim se spustio, kleknuo i poljubio mamu. Bogu vas blagoslovio, majko. Njoj su tekle suze, ali nije plakala.
ja Gorko na fragmentarno, jer to je u ovakvoj knjizi sa prigode pretvaranja knjige jedino moguće. Znači, ovo su sjećanja i ta knjiga su bila sjećanja. Oni koji poznaju situaciju, poznaju kojega koji su s njim proveli ovo vrijeme kad se vratio, barem ovaj dio se tiče rata, Kuduta će prepoznati čitav niz krasnih valera, mirisa, boje, okusa, svega onoga zapravo što se oko tog čovjeka događalo, što je on sam po sebi. I za te ljude ovo je dobra žurnalistička knjiga. Ona nije znanstvena kritika, ona nije biografija koja ima 1100 stranica sa čistim i preciznim vremenima, datumima, zapovjedima i tako. Ne znam kako će izgledati kod onih koji nisu bili svi. To dakle je teško iz te perspektive reći i ta knjiga je u likovnom smislu bi se reklo sjenčenje jedne osobe, krasan i lijep način, sve to teče kroz vrijeme koje se događalo sa poantama na nekim događajima koji su bili ključni, sa osobama koje su u tim događajima igrali uloge, sa sjećanjem nekih drugih osoba i uspostavljanjem nekih relacija, ali to nisu djelo precizno čvrsto određeno, to su dakle sjećanja i ona su što se tiče toga pomenuta. Ja sam Duni govorio dvije stvari. Jedna je što je trebala napisati kod onoga što stavlja pod znak naroda da u fusnoti kaže od kud je to uzela, da i drugi koji se onda se kasnije pozivati na tu knjigu mogli to napraviti. I druga stvar na stranici 169. kad su zapovjednici iz Divulja rekli Tuđmanu da Pagotić neće letiti, da sprečava gore, pobjestio je i rekao ako ti ako to ne osiguraš, zaprijeti Pagotiću, ti ćeš letiti. Nije to baš tako. Nisu to rekli zapovjednici iz Divulja, nego sam ja urlao na telefon sa svim psovkama ovoga svijeta koje postoje, naravno ne osobama koje je to bilo upućeno, nego oko problema koji se pojavio, a to je da današnji i tadašnji Agotić je tražio odobrenje armije Bosne i Hercegovine da se može letjeti u BTS. Odobrenje armije Bosne i Hercegovine. Let tog helikoptera u BTS bio je doslovce život za taj, dakle, i municija i neki ljudi koji je trebalo izvući tamo kad su bili ranjeni, bez obzira na bolnicu, cigarete i sve ono što je značilo. Mi smo tada dolje plaćali jednog Rusa, dakle, informacija, koji je letio za, ne znam, 400-500 maraka po letu, dok je jedan put u njemu nešto nije puklo, a puklo je to jer su varijori engleski stajali kod tog helikoptera onako i onda ga tim zračnim strujama bacali i on nije bacao to, nego je slijetao u jednu stranu dolinu sa muslimanskim položajem Avije Bosne i Hercegovine okolo koji su na njega pucali. I kad mu je puklo, nije više htio letiti za kakve novce. Mi smo to dakle, uprostručavali, pa u tretnuti i tako dalje. U deset ostručavali, on je rekao onaj ko je poslije letio zove se Katanić, koliko se ja sjećam, mislim da se dobro sjećam, taj htio letio, a Agotić nije dao. Dakle, i onda je počeo Agotić. Dakle, relacija koju su učili, ja mogu napisati, ja zove Kojka i onda počinje sve ono što u takvim okolnostima otprilike izgleda i ne može se vidjeti nikog toga osim kod Amerikanaca, a kod nas je to sve još uvijek ispred, glavno nježno, je to bilo ovako salonski, gospodsko, što naravno ne odgovara istinu. 50% komunikacije bila je psovka, to u radu, tako je. Evo te dvije stvari. Drugi dio ovoga dijela Kiseljaka, u kasnoj fazi kad je to bilo presječeno i kad smo trebali, kupovali smo, to smo ponovili i ponovit ću, jer mi nemamo razloga to ne priznati, jest jasno. Bez obzira na količinu muljatora, koje ću kasnije podrobnije riječi, određene količinu streljiva, tenkove i uporabu topništa kupovali smo za naftu Srba i prebacivali smo gore jedinice i liječili smo ranjenike, isto sva je cijena bila izražena od nafta. To smo napravili onda, to bi napravili danas i ako me pamet ne bi valjala, napravili bi to i sutra. Jer su tada neprijatelji bili na drugoj strani. Ta enklava je tada i danas ostala zahvaljujući tomu. Čisto, precizno, kao što se to radi svugdje na svijetu. Da li to nekome odgovara ili ne odgovara, to je pitanje nema što vi to ste zlobe i na kraju krajeva gluposti. Koji? Naravno, ja mogu napisati 3-4 puta ovakvu knjigu, jer je to bilo intimno prijateljstvo iz djetinjstva, zajednički 6 godina
po meni bio različit. U čemu je po meni bio velik? U tome što nije htio biti velik. Gojko naprosto nije htio bio velik. On je bio uvjeren i u svim razgovorima se tema vraćala na sljedeću stvar. Mi smo se našli u situaciji gdje su se sve povijesne silnice i društvene sklopile tako da se pružila šansa Hrvatima napraviti državu. Pri tom je bilo potpuno nevažno koju ulogu ćeš ti u tom ili dobiti. Čišćenje cipela, nošenje tava, kuhanje ili borba. Nikakva veličina nije dolazila u obzir iz jednostavnog razloga što je on svijet poimao na isti način. Ako dakle određeni broj, ne mali, ogroman broj momaka, hoće dati život sa 19, 20, 21 godinom vas dvoje bez priče. Što je onda veće od toga? Tko je onda u takvoj situaciji veće od toga? Ni života se naužili nisu, ni sa ženama se naspavali nisu, ni napili se dovoljno broj puta nisu, ni djecu izrodili, ni pazili kad će se kući vratiti, počeli se drogirati, ni muku ljudsku prošli nisu, ni dolinom ovom suza nisu prošli, a s punom hrabrošću stotinu odlazi u smrt. Tko je onda od vas veći? Koji ministar? Koji ljudi koji sudjeluju u tom projektu, ali van svoje profesije nekakve, znanstvene i tako dalje, su mogli biti veći. On je bio svjestan te činjenice. Svjestan je bio činjenice da on Gojko Šušak ostaje Gojko Šušak. Sa beskrajno dobrim pamćenjem svoga djetinjstva, sa beskrajno promišljenom situacijom u kojoj nalazi bez pretjeranih ideja, ideala kako će to nakon to izgledati, ali sa beskrajnim idealom da se ta država napravi, a ovo drugo, gledajući to u krv, prateći temu za koje je znao da su danas živi, a sutra mrtvi, a samo ih je u Bosni i Hercegovini bilo 7000, nije se moglo dopustiti da se veći. Dobio si funkciju, obavljaj tu funkciju, vrati se kući i hodaj malen ispod zvijezda. I to je bio Gojko Šušak. Hodao je malen ispod zvijezda. Svjestan činjenice da je to uloga koju je dobio časno da će odraditi, časno, pošteno, da će se boriti za nju, ali da neće htjeti biti veći od bilo kojeg momka koji je kao ministar obrane zapovjedao. Bio je čovjek nazbi, kako bi to rekao Držić. Nije bio nahvalan, nije bio lažan. Nije se dao od silnih pohvala i tačanja, a mnogi su pobjegli. Ogroman broj je podlegao vlastitoj veličini, ne zna se čega veličini. Ljudi do jučer koji su podali običku, neki od njih koji su bili klošari, kad si mu samo prišlijepio nekakvu maticu na čelo pomoćnika ministra ili nečega, ti više nisi mogao dovoljno iskriviti vrat gledajući njegov veličinu. To je bilo strašno. Poslije Oluje, to je zapravo u Hrvatskoj stvorilo pozornicu na kojoj su trećerazredni, drugorazredni, pa čak i prvorazredni statisti počeli imati glavne uloge. Uvjereni da je povijest u njihovim rukama, da će to voziti po auto, na autoputu, a većina ih nije ni omirisala ništa od one strahote obične ljudske vladaračke smrti. Oni koji su to omirisali nikad se nisu dali preveslati da su oni zaslužili manje ili više svojom pričom itd. Nikad se nisu uzoholili, nikad se nisu gledali u gledalu u veličinama povijesnih nekakvih relacija. Gojko to nije bio, Gojko je dakle ostao običan, Gojko je postao normalan i toliko je njegova veličina veća. Još jednu stvar, nije se zanosio činjenicom da je sa šverkom rata završena izgradnja Hrvatske države. Onoga što pod puninom tog pojma podrazumijevamo. Državu u ratu dobije nekakav okvir, a onda unutra postoji jedna ogromna praznina, punjena stotinama godina ne postojanja vlastite države i ne imanje vlastite slobode. I od te slobode s jedne strane su je neki zgrabili kao svoju vlastitu, pa između ostalog i materijalnu slobodu,
a drugi ogroman se bio naprosto prepao te slobode, ne zna što će s njom, ne zna je svoj, ne zna živjeti u skladu. To je, da se razumijemo povijesno, normalno i tako se mora odbijati. Koliko je bio svjestan činjenice da će sama izgradnja Hrvatske države i društva trajati jako. Bez obzira na to, idealizam nije stvar zavaravanja samog sebe pa biti glup, pa zato biti idealista. Idealista se naprosto kad je dobra stvar bude usprkos svemu onome što se zna da će biti loše. Ako je cilj Hrvatska država, Hrvatska država je bila cilj, onda se usprkos svemu, svim pokvarenjacima, svim huljama, sve onome što se u tom društvu dogodilo, a dogodilo se najviše sa komunističke strane, jer smo se pomiriti morali, inače državu ne bi napravili, ali činom pomirbe više nigdje nismo mogli uspostaviti ne samo moralnu vertikalu i osnovicu, nego čak i elementarno poštenje. Više se ne može uspostaviti poštenje ako ti Stipe Šuvar može govoriti kao da nikad ništa nije radio, a radio je zapravo zločinačke stvari. I ako ti zove pametovi sa Blajburga, i ako zapravo nisi strpao na jedan dan dovoljan broj ljudi koji su proizvodili zlo, diktaturu, fašističku, komunističku ovoj zemlji. Da jedan dan, dakle ne zbog osvete, ne zbog revanšizma, nego zbog uzdavljanja minimuma morala po kojem se živi. Pa se iz toga i takve stvari nama onda događa, da nam jedan slikar treće razredni, barem u evropskim generacijama, kaže da je tužma isto što i Hitler u Njemačkoj, a onda pola Zagreba, intelektualaca, takozvani hrvatskih, trvime njegove rođendane, nama se događa Ante Marković koji ni diplomirao nije, nego inženjer, pa slijedom svih tih partijskih kombinacija dođe na čelo jedne države, u čemu je sve sudjelovao, to je bilo 7 milijardi dolara državnog novca koje je podijelio i završilo se sa plaćama liječnika u zagrebačkim klinikama od 260 maraka. To su bile plaće. 10-15 godina. Onda je poslije toga se muvao okolo lijevo i desno, uzimao novce na razne načine, krao, čovjek je jednostavno na krao. Na političkoj sceni osnovao pokušaj te svoje reformističke stranke i bankrotirao kao što se apsolutno ne može dogoditi da ne bankrotira takav čovjek. Da bi 13 godina govorio kako ga ni Milošević i Tuđman nisu podnosili, ali su mu se povjerili. Njemu su rekli što su razgovarali. Baš su njemu otvrđali. Da bi se onda cijela ta argumenta koji ide ćete kako se to dovodi iz jednog skreta, naravno ušao u Austriju, mučkajući novce na razne načine tamo osigurao budućnost, da bi se 13 godina poslije toga pojavio sa idejom kako je on trebao spasiti Jugoslaviju, jer je on baš zaslužan da spasava društvo. Treba mu je dati kao kokošinjac, pa će onda on upravljati tim narodom i tim kokošima što ti pojavili treba živjeti. Onaj komu se suprotstavio, na izborima parlamentarnim poražen, to su vraćanje natrag. Tom malom mudrancu. Naravno će to Jelena Lović, bivša priježnica Radovana Karadžića svojim mladim danima, valjda je bio dobar u to doba, nastaviti. To je društveni, moralni i svaki drugi šrot. To je smeće. I naučite se govoriti smeće smeće. Nećemo otići dalje od toga. Nismo po meni fatalna pitanja šta će biti bez obzira na promjenu vlasti, mi kao društvo po meni. Još nismo došli u moć, ali se u Hrvatskoj buja stvarno ogroman broj krasnih svjetova i nema nikakvog razloga, mislim, da će naša budućnost biti i ona neizvjesna. A poredba tome, kako glasi gradnja društva, samo uzmite jedan primjer, to isto što je. Prusi koji su prije 50 godina bili Bavarcima nadređeni kao Slovenci Bosanskima prije 10-15 godina, nakon 50 godina komunizma, po svim procjenama njemačkim, nakon 2000 milijardi maraka koje su stiskane u tu zemlju, neće barem za 30 godina još se izjednačiti sa onim ljudima i onim društvom koje je sve svoje strukture izgrađivale kao demokratske, mukotrpno i zato treba vremena. Dakle, kao što je na dobar dio toga naprosto treba otići sa političke scene škole, jasnim i preciznim govorom što jesu, što biološkim odlaskom, kao što je i Mojsije volao, živio je 40 godina po spustu, ne mogu i to je
pomru, jer nisu zaslužili da udaraju slobodu, da njoj dobro je to. Vojko Šušak, što je uvijek bilo. Ako kod intelektualcu ne promatramo nagovaždanje stvari koje su prošle, nego predviđanje događaja i moralnu osnovicu kojim se ti događaju onda u tome. Bio je to, ja sam mu zahvalan što sam mu bio prijatelj, a jednu stvar, evo svima, zaboravili me u i jednom sam to napisao i radi Tužman u njemu, kad je krenula Oluja, mene nije bio plako, sam korona godina, pa sam onda odšao pješaka kako sam i počeo rat. To naravno nije imalo reperkusija na naš odnos, ali kad pričamo čovjeku, treba onda reći to da je mu se dogodilo, a taj bi bio bolestan da me jednom i pobije. Hvala vam lijepo. Bilo je opće poznato da Šušak ima običaj govoriti dokola. Dođe do sredine pa stane. Svatko tko je ikada govorio o njemu, osvrnuo se na tu njegovu osobinu. Meni se nije ikada činio da je to bitno. Svatko ima nešto. On je imao to da je brzo mislio, pa kad mu misao došla do kraja, prekidao je govor. To je shvatio, shvatio je. Međutim, kod njega sam uočila nešto drugo što mi se učinilo važnim, a pokazalo se da li jest. To su bile njegove ubačene rečenice. Te to može usputne rečenice između dva zareza. Njih je trebalo slušati. U njima je bilo najvažnije. Jednu takvu nabacio je baš taj dan. Točno sam je osjetila. Ali mi je pobjegla, ali znala sam da je u njoj nešto. Onda me nedavno, nakon 10 i više godina, jedan razgovor vratio na nju. Vezana je uz Karađorđevo. Kada je govorio o tome da Tuđman nikada ne bi pregovarao s Miloševićem o Bosni, muslimanima iza leđa, Šušak je rekao, uostalom, vidjet će se kad se pusti. Pustiš to. Razgovarala sam općenito o situaciji i duhovnim kretanjima s jednim čovjekom koji je odlično upućen u događaje iz tih dana, a dotaknuli smo se i Karađorđeva. Rekao je kako uopće nema razloga da taj događaj bude misterij, kakvim da se prikazuje. Ako se tamo doista događalo to što se tvrdi, postoji snimka, pa neka se pusti. Bila sam zaručena. Ta rečenica vratila mi 10 godina unatrag u Šuškov kabinet. Pitala sam tog čovjeka je li to samo njegov pretpostavka da je razgovor Tuđmana i Miloševića snimljen ili doista zna da ta snimka postoji. Odgovorio je da postoji, to sigurno. Ako je Tuđman snimao sve što je snimao, dodao je, onda je snimio i to. Pitala sam ga zbog čega predsjednik ne bi u Karađorđevu išao mimo te logike. Nekoliko trenutaka usredotočio se na to na koji će način odgovoriti, a onda je rekao da Tuđman u Karađorđevu nije išao mimo te logike. Ako postoji snimka razgovora u Karađorđevu, da se ne pusti. Zato rekao je što onda više ne bi bilo mogućnosti za manipulaciju. Netko to ne želi pokazati. I onda više nema prostora za manevre, kazao je. Uostalom dodao je, u pripremi tog sastanka neki su ljudi Tuđman davali ideje za platformu za razgovor. Kad snimke nema, onda se stvari mogu dorađivati do besvijesti. Oni koji to trebaju znati, vrlo dobro to znaju. Osim ako kod Tuđmana tamo nisu bili budalaši. Kad te snimke ne bi bilo, značilo bi da jesu.
da je dar Božji što se ova knjiga pojavila baš sada, pa ja ću čak reći baš ovako. Spomenuo je mali gospodin sve svete i društvi dan, pa recimo i predizborje, sve to pridonosi i traži jedno ozračje u kojemu bi se ljudi koji su ovu državu stvarali i voljeli je iznad svega, opet počeli prepoznavati. Čak ne bih prihvatio bitno kao prigovor što gospođa Dunja nije pisala citate od Budvaki. Ovo nije znanstveno djelo. Ovo je jedinstveno umjetničko i žurnalističko djelo. To kad čovjek počne čitati, onda guta kao najuzbudljiviju literaturu. A nama trebaju takva djela o stvaranju naše države. Trebaju nam upravo umjetnički proizvod, a ne samo polemički. I na pravi spomenik. On nema citata na sebi. Jedna glazba koja se u takvim prilikama stvara nema potrebe citirati. Ova je knjiga dala nam lik ministra Dragoja Gojka Šuška, koji je istinit, kao što je istinit, dobro načinjen umjetnički spomenik, poprsje, koje ne mora, čak ne smije biti fotografija. Mi koji smo Gojka više ili manje poznavali, prepoznajemo stanovite umjetničke poteze pisca kao nešto u čime je ona obogatila taj trenutak umjetničkog doživljaja. I zato ponavljam, ovo sam doživio kao jedno umjetničko djelo i kao literalni spomenik Gojku Šušku, velikom čovjeku, jednome od onih koji su stvarali i stvorili suvremenu Hrvatsku državu. Zato ponavljam, nemojmo pristupati polemički. Nemojmo se zaustaviti na jednoj rečenici. E pa ja sam čuo i drugačije, neka si. Kad više počeš ti takvu jednu drugu lijepu knjigu, pa neka budu dva poprosja Gojkova, ne moraju biti jedna. Ali su nadahne. Imao sam sreću sa Šuškom provesti godinu dana kao njegov savjetnik u ministarstvu iseljeništva za veze sa crkvenim hrvatskim zajednicama u inozemstvu. I na toj razini smo drugovali. Ja nijednog časa nisam osjetio potrebu pitati se kojoj stranci pripada Gojko Šušak. Naprosto je bilo očito da on pripada Hrvatskoj. I da je jedna Hrvatska vrhunski životni motiv i bez obzira na to koji je stranku upisan, on živi i izborit će za tu Hrvatsku koju je očito nosio u srcu od kad je za sebe saznao, od kad je na Hercegovačkom trgu otvorio kući, od kad su ga naučili mama, baka i frat. Molite.
koliko je bio dakle prije svega Hrvat koji je, kao što je već rečeno, morao u ovakvom političkom i povijesnom trenutku stvarati, dati sve za Hrvatsku državu. Zato ovakvi spomenici, ovakve knjige i ova orijentacija javnog mnijenja potrebni su nam, ako hoćemo ponovno, nadahnuti se tim oduševljenjem, trijeznim, ali zaista oduševljenjem za Hrvatsku državu. Ljudi koji se danas bave politikom, ovo što ću da ih ja imenujem, kako crkva se ne se bave politikom, ono da su zaboravili da se Hrvatsku treba voljeti. Mi se danas upravo moramo neka sramiti ako nas malo emocije splatri. A moj naraštaj je Hrvatsku doživljavao kao majku. I samo iz tih polazišta da je to velika naša majka, jedno živo biće, biće moga naroda, u kome ja moram živjeti, izvan koga sam ja zapravo nitko i ništa. To je ono što je pod Gojka nalazimo, a što danas, zahvaljujući ili okrivljujući stanovite pokrete, stanovite medijske informacije, pa vjerojatno i svjesne političke poteze koji žele razdoriti tu ljubav hrvatskog čovjeka prema hrvatskoj domovini i hrvatskoj državi. Naš prosječni čovjek danas kao da se srami biti poduševljen Hrvatskom. Kao da je Hrvatska nekakva politička opcija, kao da neko može biti u ovoj državi važan, i dobar jako zapravo i ne zna što je to Hrvatska. I da ga pitaš, jesi li ikad prosuzio nad Hrvatskom, da je teško. Nema te osjećaje, nema ljubavi, nema emocija. Iz ove knjige izbija lik Gojka Šuška koji je Hrvatsku doživljavao kao svoju majku rođenu. Kao nešto što mu daje. Motiva i razloga živjeti i djelovati. Ponavljam, tu cijelu godinu dana koliko sam bio s njim, nikad mi se nije postavilo pitanje o njegovoj pripadnosti stranci. Iako je bilo sasvim jasno da bez stranke ono što je napravio ne bi mogao napraviti. On je, ja kažem kao svećenik, Gojko je bio očito vjernik. Jednostavni, apsolutno sigurni kršćanin, hercegovačkog tipa, pa recimo i franjevačkog tipa katolički. Njemu je to ušlo u krv i on nije sumnjao, niti imao potrebu polemizirati. Jemu nije da bi mogao vjerovati trebalo sve teološke silogizme do kraja izvesti što bi bilo kad bi bilo. To je bio njegov životni stav, njegov način postojanja. A naravno da su mu, da mu je miris hercegovačke religioznosti, franjevačkog tipa, bio dominantan u tome. Sjećam se jednom zgodom, došao mu je pokojni fra Ferdo, ušao je k njemu, a onda meni jedan tajnik se penje fra Ferdo je kod Gojka. Ja spravim bedas pa dođem, pa dobro, hajde mu Gojku, koje ovdje za kukove, frate, ti ili ja? Tako da to skoči, ne diraj mi, frate! A Ferdo
I ne samo Hercegovačku, nego i drugdje gdje je katoličko proželo biće nacije ne pomiješavši se, on je znao da tu ima jedna crkva, jedna zajednica, jedno duhovno vodstvo koje neće prevariti hrvatski narod u njegovim kritičkim i kriznim trenucima. I to nije pitanje hijerarhije. Ti njegovi svećenici, hranjevci, su iz onog naroda iznikli onako i u njega urasli tako i Gojko je znao, vjerojatno ne bih to više pisati njim, Gojko je znao kad mi je bio zbunjen, tu je frata koji će mi reći i što je Bog objavio i što mom narodu sada i ovdje treba. Šušak je bio Hercegovac. Ja nisam Hercegovac, ali sam prepoznao po onome što je malo bolje rečeno, tu jednu nekoj seljačku rošnu smislu, ali narodsku, mušku mudrost koja rečenice skoro nikad ne izgovara. Da nisam prije toga bio župnik u Braninama na Žumbrku, jer da nisam naučio da zreli muškarac ne govori nikad cijelo rečenicu. On između dva dima, počne ti govori, gleda te u oči, ako si ga razumio, u redu, ako nisi, se ne daje govori. Čovjek iz naroda sa narodnom mudrošću i zato od njemu nije bilo potrebno držati političke bravure, bravurozne govore. On se je opredijelio ne slijedom znanosno, nego promišljeno. On je izabrao doktora Franju Tuđmana jer je u njemu prepoznao da je to čovjek koji će stvoriti Hrvatsku. Nisam vidio da je on Tuđmanom opčinjen. On je mogao u nekim trenucima pojedinu Tuđmanovu rečenicu i ne smatrati najprikladnijom. Ali on znao da tog časa bez toga čovjeka Hrvatska se ne može stvoriti. I to je sve. Zahvalimo Bogu i gospođi Dunji što smo tu knjigu dobili. I molim vas, čitajte ju tako da to bude doživljaj Gojkove ljubavi prema Hrvatskoj. I onda će rasti u nama ta ljubav i onda će se sigurno stvarno smijeti jer onda više ne uši, ali će nas razmijeniti i reći, vi ste me shvatili, ne moram vam više puno govoriti. Hvala. Prihvatio je to kao nešto što je izgledao kako mora biti. Ne
negdje u proljeće 1992. Tada je već bio ministar obrane. Šušak je na jedan dan odputovao iz Zagreba. Istoga dana obavještajci su dobili podatak, kojemu je izvor bila jedna strana obavještajna služba, da se priprema likvidacija nekih ljudi u Hrvatskoj. U prvome planu bila je likvidacija Šuška. Podatak je s mjesta provjeren i pokazalo se da je stvar ozbiljno organizirana. Eliminacija tih ljudi trebala je izazvati šire političke posljedice u Hrvatskoj. Tijek politike išao bi tada drugim smjerom. Da je stvar uspjela Šušak i još nekolicina ljudi, bili bi likvidirani na način da nitko ne bi ni shvatio da su ubijeni. Na njihovo bi mjesto došao netko iz grupe koja je to planirala. Ali stvari dalje ne bi išle kako oni žele. Onda bi i Tuđman morao otići. Inače, zamišljeno je bilo da likvidaciju obavi netko od 200.000 ljudi koliko ih je tada bilo pod oružjem. Grupa koja je planirala atentat bila je sastavljena isključivo od Hrvata, bila je povezana s inozemstvom, ali ne s Beogradom. Toga dana jedna bojna vojne policije podignuta je na najviši stupanj pripravnosti. Kada se sutradan Šušak vratio u Zagreb, Perković mu je rekao što je na stvari. Rekao mu je dva imena. Kod prvoga Šušak je šutio i gledao. Kad mu rekao drugo, zaprijetio mu je slušaj. To si rekao sad i nikad više. To je naš čovjek. Poslije je shvatio da nije. Ipak, ministar obrane je svog vremena Vojko Šušak u
pamćenju ljudi koji su mu bili bliski, kojima je on bio blizak, zato je ostao možda više nego bilo koji značajni dužnosnik iz tog desetljeća, običan čovjek. To ne ističem ni kao vrlinu, ni kao manu, nego kao posebno, modernim jezikom govoreći, ta običnost bila je svojevrsni medij koji je s njim olakšavao komunikaciju. Miljović je bila jedna od onih osoba koja je imala povlasticu koristiti se tim medijem, tom običnošću, što se vidi na podosta mjesta u ovoj kući. Miljovićka je novinarka, ali jedna od onih koja je uvijek imala nevolja pod navodne znakove sa svojom emotivnošću. Dakle, uvijek na granici između subjektivnog i objektivnog, a na toj granici se događa dobro i lijepo pisanje literature. Kako nije, bar za sad, ni romanov pisac, ni disciplinirani publicist, ni stručnjak za monografije, ni stručnjak za obranu i vojsku, ni sustavni istraživač, u želji da napiše knjigu o Gojku Šušku, ona se nužno poslužila fragmentima svojih sjećanja i nekih dodatnih spoznaja i informacija, ali fragmentima koji uspomeni na pokojnog ministra niti njemu samome nisu ostali dužni. To jest, oni tvore jednu autorsku cijelinu, jednu sliku koja ispunjava cijeli okvir, makar je mnogo što ostalo izvan toga. Na toj slici, u tom okviru, naznačen je i Šuškov široki brijeg, i Kanada, i životni cilj, i životni svjetonazor, i ministarski posao, i kušnje tog posla, i Šuškovo okružje u Hrvatskoj, i rizici tog okružja, i relacije s ljudima, i Šuškova nemirica da su ispale takve kakve jesu, a želio je kako drugčije, i tako dalje. Ova knjiga je napisana iz bezrezervne odanosti jednom čovjeku, ali ne iz odanosti koja se rađa i izslijepila i u njemu ostaje, nego iz odanosti onome čemu je sam taj čovjek bio bezrezervno odan, iz odanosti domova. Najdublje je poistovjećivanje s onim osobama koje se i same poistovjećuju s onim što nam je zajedničko. Dakako, Dunjojević u ovoj knjizi ne nedostaje da Paček, to je jedna od njegovih najljepših autorskih osobina, sposobnost da, tako kažem, čitanje Gojka Šuška, njegova hercegovačkog podruma i specifičnog hercegovačkog patriotizma, koji ga je nekim pogledima na politiku, posebno na politiku prema Bosni i Hercegovini, činio različitim, pa tako kasno različitim na primjeru predsjednika Tuđmana. Koji sam se dana pitao zašto je Dunja napisala ovu knjigu, pa sam se prenio u njezino razmišljanje koje se otprilike ovako sročio. Nije mi baš sve jedno što sam živjela u jednom sutorovskom vremenu, intenzivno pisala u tom vremenu i imala priliku dobro upoznati jednog sutorovskog čovjeka. Kako pak ni meni sve to nije sve jedno, evo, dao sam svoj mali prilog u ovoj promociji uz preporuku da pročitate ovu knjigu i čitajući je sa autoricom podijelite uspomenu na jednog izuzetnog čovjeka s kojim u ostalom nismo prestali živjeti. Koji Split, mislim, pitala je Manda.
pošalje košulju, rekao je, naglasio da hoće onu plavu. Kad je trebao ući u helikopter, zamalo je posustao. Neću moći, rekao je, i ukrcao se. Pozdravite Gojka Šuška, ministra obrane, uzviknuo je Goran kad se Šušak pojavio u tribinama. Ljudi su ga pozdravili. Gojko, vrati se, skandirao je Staškin. Sestra Manda gledala je prijenos i ništa joj nije bilo jasno. Što to znači, neka se Šušak vrati? Može biti ovo i ono, a da nije ministar Hajdukovac, svakako ga to mora. Svoju duhovnu fizičku energiju uložio u taj posao.
što je napravio. Napravio je to nasuprot mnogim, nasuprot onima dole iz Krajine, nasuprot JNA, nasuprot UNPROFOR-u međunarodnoj zajednici, ali i nasuprot još mnogima za koje ne bi ni vjerovali da su bili nasuprot. Pa ako vas se zanima tko su i kako je on to radio, možda ćete ponešto naći u ovoj knjizi. Eto, hvala vam lijepo. Mislim da smo čuli dosta riječi koje nas mogu potaknuti na različite načine da svoje živote usmjerimo onamo kamo su ga, kamo su ih usmjerili ova dva čovjeka koja se ovdje nalazi jedan uz drugoga, a potpis koji je Autorić kaže onima bili su, kažu neki, savršen, nespojiv par. Iz obsesivne želje za hrvatskom državom razvilo se pravo najdublje prijateljstvo. Kako da oni imaju jako mnogo ljudi koji mogu svjedočiti ovakvu i onakvu istinu i raditi ovakav ili onakav spomenik. Ali veza te dvije osobe, tih dviju osoba, ta dva spomenika hrvatskog naroda najnovije naše povijesti, čije su supruge ovdje, dakle, prvoga hrvatskoga predsjednika, doktora Franje Tuđmana. I udovice pokojnoga ministra obrane, gospođe Đurđe Šuška. Ova knjiga koju smo danas predstavili pokazuje ta dva lika u nerazluženom svijetu, usprkos različitim istinama, ponavljam to, koji svatko od nas može u svojoj glavi graditi na čvrstim temeljima ili pak na temeljima od pijeska. Zato vam najtoplije preporučam da danas, po ipak povoljnoj cijeni, uzmete ovu knjigu i slijedite one savjete koje je rekao Don Živko Pustić. A osim toga, zadržite se zajedno sa svima nama ovdje u nakraćem domjenku i razmjenjujte veselje vlastita iskustva, vlastite želje. Potrudite se jedni drugima svjedočiti hrvatsko zajedništvo. Hvala vam. Thank you.
uzeti u sobu. Uzmi piće, nemoj.